došlo ono što cijelo vrijeme govorim, a to je da Hrvatska Vlada pogoduje HT-u, to je Telekomu, koji ima najveću dobit u Republici Hrvatskoj, 42%, a Evropskoj uniji je negdje oko 20%, uz to što su u privatizacijskoj pljački došli do naše infrastrukture. Kako mi je bio dao u raspravu da se smanji pravo puta jedinicama lokalne samouprave sa 8 kuna po metru dužnom na 2,40 kuna, što znači da bi bile oštećene lokalne samouprave, 300 milijuna kuna najbogatijeme teleoperateru i monopolistu u Republici Hrvatskoj. To je naravno, Andrej Plenković je tu uvjetovan, naravno, dinastije Mišetić koja i upravlja cijelim tim procesima, ali da ćemo dozvoliti da to iđe na štetu lokalnih samouprava i građana Republike Hrvatske, to nećemo i taj pravilnik će biti povučen. Međutim, oni su podvukli i u izmjenama zakona koji je trajao do 17. o elektroničkim komunikacijama, također to smanjenje sa 8 kuna na 2 kune 40. Jedino u Republici Hrvatskoj toliko dobit imaju teleoperateri, poglavito HT, naravno Deutsche Telekom, a uz to imamo i problem postavljanja baznih stanica, divljanje toga bez građevinskih dozvola, jedino u Republici Hrvatskoj nemaju troškove po tome pitanju teleoperateri u cijelom području Europe. Stoga još jednom, pogodovanje teleoperaterima u ovoj krizi je više nego sramotno i žalosno.